Hvaljeni su si Marija i dobro vam večer, poštovani gledatelji. 365 dana s Biblijom na muški način, to je naša večerašnja tema. Čitaju li muškarci Sveto pismo? Zašto je važna Biblija u njihovim rukama? Koji su plodovi riječi Božje u životu? Kako uopće stvoriti plan čitanja za cijelu godinu? Pridružite nam se u ovoj maloj školi Svetog pisma. Ono što jelo čini za očuvanje naših tjelesnih snaga, to čini čitanje Svetog pisma za dušu. To je duhovno jelo koje jača misao, dušu čini postojanijom i mudrijom. Ne dopušta joj da je svladaju nerazumne strasti, već joj daje krila. Čini je laganom i uznosi je, tako reći, u nebo. Biblijsko bdijenje, čašćenje Božje riječi čitanjem Svetoga pisma od korica do korica, jedinstveno je u svijetu. Započeto 2001. godine u Velikoj Gorici, u župi navještenja Blažene Djevice Marije, proširilo se u druge hrvatske župe, a potom i izvan granica Hrvatske. Neprekidno čitanje Biblije u trajanju od 5 dana s ciljem da se proglašavanjem časti Božja riječ i sam Bog, stvoritelj neba i zemlje, nadahnula je i papu Benedikta XVI, koji je dao poticaj da se Biblija pročita na nacionalnoj talijanskoj televiziji Rai Uno. Kad se vidi da je u drugim župama to po Hrvatskoj i svijetu odjeknulo, isto te uhvati radost. Ali sve su to vanjske stvari. Unutarnja stvar je skrenuti pozornost na Boga koji nam u riječi dolazi. Na prvi stol u Euharistiji. To je jedno radosno iskustvo. Svaki puta kod samog čitanja nekako se čovjek dotakne te Božje, Bog se dotakne čovjekove duše. Bude ponosan. Osjeća se eto, da ima neku ulogu ta njegova riječ, ta Božja riječ u njegovom životu. Osjeća se važno. Radost i ushit obuzimaju srce. Često puta smo u nedoumici. Tražimo odgovor na svoje pitanje. Koga ćeš pitati? Otvori samo knjigu. U njoj ćeš naći odgovor na sva tvoja pitanja. Jer jedno sam postavio pitanje, koliko trebam pročitati stranica knjiga da bi došao do nekih saznanja. Onda sam vidio da sve što ima, ima u jednoj knjizi. Sve mudrosti, sve osnovi našeg života. Papa Franjo je ustanovljenjem Nedjelje Božje riječi želio odgovoriti na mnoge zamolbe koje su mu pristigle od Božjeg naroda da se u čitavoj crkvi u jedinstvu nakana slavi Nedjelja Božje riječi. Već je postalo uvriježeno da kršćanska zajednica odvaja trenutke za razmišljanje o važnosti koju Božja riječ zauzima u svakodnevnom životu. U raznim mjesnim crkvama poduzete su brojne inicijative kako bi Sveto pismo postalo sve dostupnije vjernicima, tako da u njima poraste zahvalnost za tako velik dar, te se predano trude živjeti ga u svakodnevici i dosljedno ga i odgovorno svjedočiti. Papa poziva da u životu našega naroda nikada ne nestane tog odlučnog odnosa sa živom riječi koju se Gospodin nikada ne umara upućivati svojoj zaručnici, kako bi ona mogla rasti u ljubavi i svjedočenju vjere. Bio je ovo uvodni prilog o čitanju Svetoga pisma, poštovani gledatelji, a naša tema večeras je 365 dana s Biblijom na muški način. No to nikako ne isključuje vas, poštovane gledateljice, jer zapravo i u paru i obitelji ova se emisija može gledati, jer je obogaćenje za sve, a ne samo za muškarce. Ali bogatstvo kući stiže po muškarcima, po jednom posebnom projektu Muževni budite, koji je zapravo i dao ovaj poticaj i 365 dana s Biblijom na muški način. O čemu se konkretno radi, kako nam tu svećenici mogu pomoći i koji su plodovi riječi Božje, osobito u životu muškaraca, govorit će naši gosti večeras. Dr. Krunoslav Puškar, voditelj projekta Muževni budite, i veličasni Tomislav Šagud, župnik Župe Presvetog Trojstva u Zagrebu. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je hvaljen. Kad se kaže Biblija u muškim rukama, gospodine Puškar, po čemu je ona posebna baš u muškim rukama da ste vi krenuli u jedan ovakav projekt?
Pa eto, prije 2,5 godine kad smo krenuli sa projektom Uženi budite, razmišljali smo koje su to inicijative koje će potaknuti muškarce da budu pravi, autentični katolički muškarci. Prvo nam je došla na pamet inicijativa Što je muškarac bez krunice, pa onda molitva i post prve srede za buduću suprugu ili sadašnju suprugu i neke druge inicijative. I onda me potaknula moja djevojka, tadašnja djevojka, danas supruga, na čitanje Biblije. Da počnemo, da pročitamo Bibliju godinu dana. To mi se činilo kao odlična ideja i vidio sam da zapravo upravo ta inicijativa može potaknuti druge muškarce, dakle braću koji evo, čitaju naš portal, prate naš projekt. I pokazalo se da upravo je to bila dobra odluka jer evo, između ostalog, dakle, sami ste rekli, blagoslov ide na obitelj cijelu preko muškarca. Evo, prema nekim istraživanjima, ako se muškarac prvi u obitelji obrati, u 97% slučajeva i ostatak obitelji krene za njim. Pa evo, na taj način, ako muškarac krene na misu, ako muškarac krene čitati Bibliju, on će sigurno i većina ukućana i njegova bliža okolina činiti isto. Pa eto, neke te misli, ti neki podaci upravo su nam bili na pameti kada smo pokrenuli ovu, vjerujem, Bogom nadahnutu inicijativu. Kakav je bio odaziv kad ste krenuli s krunicom Što je muškarac bez krunice? Evo, recimo, to je bio prvi projekt kojega smo promovirali. Pa da, točno. Pa bio je jako dobar odaziv. Dosta nam se muškaraca javilo za to. A što je jako zanimljivo, dosta nam se i žena javilo. Čak su one poticale svoje, dakle, muževe, dečke i tako dalje, zaručnike, da i oni krenu moliti krunicu. Ista se stvar dogodila evo, i sa Biblijom, osim što su se muškarci javili i mnoge su se žene također javile, upravo zbog tog razloga da potaknu upravo svoje muškarce da se uključe u inicijativu. A evo, zapravo bi trebalo biti obrnuto. Dakle, muškarac bi trebalo biti prvi koji će ponuditi Božju riječ, a i sve ostale duhovne stvarnosti svoje obitelji. Ma dobro, ako mu treba malo pomoći da bude prvi, nije problem. Pa naravno. Nikad nije na odmet malo poticaja. Ako smijem pitati, s obzirom da ste s nama već uvodno podijelili tu zanimljivost iz svog privatnog života, dakle, najprije vaša djevojka, sada supruga, dala je poticaj na čitanje Svetog pisma tijekom godine dana. Okay. Što vam se u životu promijenilo nakon tog čitanja godinu dana? Pa mogu reći da smo doista više počeli evo, i razumjeti Sveto pismo, razumjeti jedno drugo, znači orijentiravši se na neke primjere nekih bračnih parova i parova iz Biblije. Mogli smo se poistovjetiti s tim likovima, dakle vidjeti koje su vrline tih likova, koje su mane tih likova, koje su konfliktne situacije, pa evo, mogli smo znati i riješiti evo, neke svoje, ajmo tako reći, probleme, dakle, sitnice, neke svađice. Evo, upravo po tim primjerima, dakle, kako biti bolji jedno prema drugome, upravo prema nekim biblijskim primjerima muževnosti i ženstvenosti. Tako da nam Biblija dala mnogo alata, evo, kako živjeti vezu, kako živjeti brak, a naravno i ostale druge uloge koje imamo. Želite reći da je Biblija knjiga za našu svakodnevicu, za naše situacije, upoznavanje, zaručništvo, bračni život, samoću, sve što nam se događa? Tako je. Znači, Biblija je za svaku situaciju u kojoj se nalazimo. Evo, mislim da nam može progovoriti. Bilo koje čitanje okrenemo, možemo naći rečenicu koja je upravo za nas. Dakle, premda je napisana prije 2000 i više godina, Biblija je dalje aktualna zato što je u njoj živi duh. Dakle, duh Božji upravo nam otvara oči na određene rečenice i poučava nas kako se odnositi prema određenim situacijama, prema određenim ljudima, evo, na pravi način. Vi govorite sada i svoje osobno iskustvo, iskustvo onih koji su dio projekta Muževni budite. Velečasni Tomislave, vi ste svećenik. Za vas se podrazumijeva da je Biblija u vašim rukama svaki dan. Koliko je ona uopće utjecala na vas kroz vaš život? Osobno najprije. Pa Sveto pismo je svakako ne samo izvor naše vjere, nego i jezik naše vjere. Puno toga što mi danas koristimo u svojoj vjeri, uzimamo možda zdravo za gotovo.
počevši i od pojmova svetost, savez, euharistija, otkupljenje, što volimo govoriti i govoriti Isus je moj otkupitelj, ali što znači ta riječ? Upravo u svemu tome odgovor nalazimo u Svetome pismu i htio bih reći da je jezik naše vjere jest jezik Biblije. No prvo nastane što nekada ne razumijemo dovoljno Sveto pismo i onda nakon nekog vremena nastane i jaz između tih sadržaja naše vjere i počinjemo ih nekako shvaćati na neki svoj privatan način, a ne u svojoj dubini onako kako to Božja riječ donosi. Božja riječ u prvom redu, ja mislim da ono što meni znači, ono što vjerujem i mnogim ljudima, da smo razmatrajući određene dijelove Svetoga pisma, Evanđelja, nekako smo uspjeli prepoznavati sebe, prepoznavati nekakve poruke gdje smo ne samo saznali neke vjerske istine, nego vidjeli neke stvari i u svom odnosu sa Bogom, što tu priječi, što je tu dobro, kako bi mogao popraviti i koliko možda da me Bog evo zaista voli, prihvaća i tako dalje. Vjerujem da je to onaj korak gdje svi pristupamo Bibliji, ali svakako moramo ići i dalje, izaći, jer opasnost je velika da ostanemo zatvoreni u svoje shvaćanje, svoj subjektivni doživljaj Biblije. Kad bismo 100 ljudi poslali napustiti otok da nisu čuli nikada za crkvu, za Bibliju i dali im da čitaju, od tih 100 svaki bi došao do nekakvog svog zaključka. Ono što je važno, čitati Bibliju s crkvom ili mogli bismo reći iz srca crkve. Srce crkve je euharistija. Veza čitanja Svetog pisma i sakramenata je zapravo onaj ključ. Mi smo emisiju počeli sa jednim prilogom o danonoćnom čitanju Svetog pisma u Velikoj Gorici prije 21 godinu, kako je to krenulo. I zapravo je to bio jedan novi val čitanja Svetog pisma. Volimo reći da je i to iskustvo i dalo poticaj i samom Svetom Ocu, sada Papi Franji, da u crkvu uvede nedjelju Božje riječi kao plod one sinode o Božje riječi. Eto nešto dobro iz naše hrvatske katoličke duše. A sad baš se vratimo muškarcima i čitanju Svetog pisma. Nekada je bilo vjerovanje, tradicija, statistika da žene najviše čine crkvu, one su najviše prisutne, one mole, pjevaju i tako dalje. Evo, Krunoslave, iz iskustva projekata koje imate preko portala Muževni budite i različitih akcija, bilo internetskih, bilo uživo, mijenja li se slika muškarca danas? Primjerice da muškarac koji moli zapravo nije slab, nego je baš tada jak kada sklopi ruke. Pa apsolutno se slažem upravo s tom činjenicom i mogu potvrditi da se mijenja ta neka statistika duhovnosti, dakle odnosu na muški i ženski spol. Općenito se shvaćalo i poimalo to da obično bakice idu u crkvu, bakice mole krunicu, bakice imaju doma Bibliju koju ne diraju i tako dalje, ali evo, Bogu hvala, unazad nekih 20-ak godina, evo, ta se situacija, barem što se tiče Hrvatske, mijenja, jer doista vidim toliko mnogo osoba moje dobi, pa čak i mlađe. Dakle, vidim muškarce koji upravo se okreću prema vjeri, koji se obraćaju i koji evo, mole i čitaju Božju riječ i ne srame se toga. Evo, Bogu hvala na tome. I mislim da to može biti samo dobra stvar, jer evo, upravo kod tih mladih ljudi, kod tih mladih muškaraca, evo, oni će stvoriti svoju obitelj i upravo će po primjeru tog muškarca evo, cijela obitelj moliti, cijela obitelj čitati i razmatrati Sveto pismo. Tako da sam vrlo optimističan sa današnjim stanjem na terenu i online što vidim i mislim da to može biti samo bolje. Bogu hvala da možemo govoriti o takvim stvarima, koliko god teška vremena bila, kako to volimo reći. Veličasni Tomislave, vi u svojoj župi u Prečkom već krećete s nekim projektima koje ćemo predstaviti. Koliko nam je ove 2 godine i od onog potresa i od početka pandemije i ta kriza bila prilika da se kao vjernici vratimo na izvore, konkretno Svetom pismu? Imate li nekakav uvid među vjernicima o tome? Da. Neki ljudi se samo u nevolji sjete Boga, ali Bogu je i to drago da ga se barem i tada sjeti. Pa tako, mnogi ljudi su zaista zastali. Ono što nam je ova pandemija vratila u sjećanje je da ne samo da smo smrtni, nego da nemamo kontrolu nad svojim životom. Da nas toliko
čežnje možda najviše čovjek želi za nekakvom sigurnošću, da život bude onako kako si on isplanirao, da ne znam, završiš školu koju si zamislio, da poslije dobiješ posao kakav si zamislio, da kada dobiješ djecu da sva budu zdrava i da te nadžive. A zaboravljamo da na ništa od toga nemamo pravo. Mi danas živimo bolje nego 99,9% ljudi u smislu ovom materijalnog zadovoljenih stvari koje imamo. Pogotovo unazad 20 godina, možda mi to u Hrvatskoj ne vidimo, ali i u cijelom svijetu rapidno se, možemo reći da se siromaštvo, ono apsolutno siromaštvo polako istrebljuje. Medicina strašno napreduje. Sad su izašle statistike, prosječna životna dob, evo, za žene 80 cijela nešto godina, za muškarce negdje blizu 74. Prije samo 100-150 godina te brojke su bile drastično mali. Nekako smo se možda uljuljali i mislimo da sve mora biti onako kako vidimo na nekakvim serijama, pozitivnim filmovima, no ova pandemija je malo zdrmala. Stvari nisu onako kako sam ja planirao. Dio sam kredit i sada dobio otkaz. Što sada? I u takvim situacijama meni je još uvijek drago da u narodu, koliko god možda ljudi i iz godine u godinu opada broj ljudi koji idu u crkvu i tako, nekako je vjera i dalje usađena. I ono što su bake, djedovi, prabake molili, da i dalje ljudi se u nevolji prvo sjete Boga. Znaju ljudi koji su u nevoljama, tražim svećenikama, u nevolji sam. Možda mu svećenik ne može pomoći jer treba pomoć ili, ne znam, ili financijskog savjetnika ili psihologa ili nešto treće, ali on se sjetio da je crkva i Bog su tu nešto na što trebam obraćati pažnju. Dok u sekulariziranom svijetu zapada vidimo da ljudima uopće Bog ni ne pada na pamet. Evo, tako da i ova pandemija, još možemo vidjeti da ispod površine je vjera prisutna. To je čežnja za vjerom. Neki zdravi korijeni postoje i na tome možemo raditi dalje. Bogu hvala. Evo, imamo temelje i kad je kriza, zapravo je najbolje vratiti se na izvore i obnoviti nekako i te temelje i tu svijest. To je zapravo naša snaga. Nego, veličasni Tomislave, kao svećenik, možete li iz prakse reći, postoji li različiti pristup Bibliji sa ženske strane i sa muške? Čitamo li iste tekstove na različite načine? Ima li nekakvih pastoralnih istraživanja oko toga? Da. Pa svakako, evo, ne znam koliko, većina ljudi koji jesu u misiji, su na misiji oko crkve, budu žene, ali mislim da su možda kako muškarci si više muški mozak orijentiran na postavljanje ciljeva i postizanje ciljeva, dok su žene više ovako usmjerene na ljude i na odnose. Pa možda i u tom pristupu Bibliji kod muškaraca je prisutno više, traže se nekakav red, organiziranost, zadam si toliko i to moram ispuniti. Dok kod žena, evo, više tako nekako se traže poruke za mene, za moj život i tako, ali ne bi sada to nekako u okvire stavljao. To su tak nekako vanjski. Uvijek postoje izuzeci koji iskaču iz okvira. U svemu. No, pogledajmo mi kako zapravo planirano čitati Sveto pismo kroz 365 dana. Krunoslave, vi ste napravili doslovno plan i program za cijeli dan, za cijelu godinu. Zašto je to važno? Da se ne prepustimo, je, danas mi je došlo, čitat ću pola sata, sutra ću možda preskočiti jer sam jučer puno više i tako dalje. Zašto je taj muški red, disciplina i organiziranost potrebna u čitanju Svetog pisma? Pa, evo, mislim da odgovor možemo upravo naći u samom Svetom pismu. Dakle, vidimo da su muškarci jednostavno bazirani na red, rad, disciplinu i upravo nam je to bio plan, dakle, postaviti neki cilj, postaviti neki izazov. Kada trčite maraton, dakle, vi morate znati gdje je početak, gdje je kraj. A Biblija je upravo, znači kad se čita kroz godinu dana, upravo jedan velik maraton. I onda ako vi znate, aha, počet ću 1.1., završit ću 31.12., onda vam je lako pratiti taj neki dnevni ritam. Naravno, može se dogoditi da neko preskoči određen dan, dakle, ima neke obaveze i tako dalje, ili možda više dana, ali onda zna, aha, moram pročitati toliko da bi došao određene stranice, određenog poglavlja, evo, da bi opet došao, da bi se vratio u tu utrku. Tako da jednostavno muški mozak tako funkcionira. Evo, mora se postaviti neki zadani cilj i mora se njega držati. I onda ako se on još predstavi kao izazov, dakle, mi sve svoje inicijative plasiramo kao izazov, dakle, da malo potaknemo muškarce, upravo dobijemo na tu foru, onda se oni lakše uhvate, zakače za to i onda otrče tu cijelu utrku do kraja.
I nije im žao, jel? I nije im žao, definitivno. Obično mi je onako drago čuti kada muški projekti, kao što je Muževni budite ili Exitus, govore o ženskim reakcijama, koliko se muškarci promijene. Bilo da prođu ovaj pokornički program Exitusa, bilo da prođu vaše projekte, drugačiji iziđu iz njega. Ne može to čovjeka ostaviti netaknutog, jel tako? Pa, apsolutno. Dakle, meni uvijek sam znam pitati, pa utječu li to na nekoga, ima li takvih plodova. Teško je nekad od muškaraca dobiti povratnu informaciju. I onda odjednom vozite se autom i zove vas ovog jedan poznanik i kaže: ej, znaš, prijavio sam se na tu inicijativu, pratio sam to, molio sam svih mjesec dana krunicu i nije mi žao. I dalje ju molim. I dalje, više nije 10. mjesec, 5. mjesec, nije marijanski mjesec, ali ja i dalje molim. I onda hvalospjevi, hvala ti, hvala ti, brate. Dakle, to je nešto što vas nosi. Onda vidite da zbilja sve to ima smisla. Ali naravno, Bog ne da sve te neke plodove, odmah da sam mi malo uzoholili, pa, ali ono što je važno, da tih plodova ima. I zbilja, kad se vidi promjena na tim ljudima koji su zahvalni i vama i samima sebi, onda je zbilja sve ono što vi radite ima velikog smisla. Istina dakle jest da je naša tema večeras Biblija na muški način, u muškim rukama, ali vi, drage žene, gospođe, majke, supruge, možete barem jednim uhom ovo poslušati i na internetu potražiti projekt i stranicu Muževni budite, pa ćete vidjeti o čemu se radi. Nego, gospodine Puškar, idemo samo tehničke stvari reći. Kako vam se netko može pridružiti? Evo, 11 dana od početka godine, ali stignemo još uskočiti u ovaj vlak od 365 dana. Pa naravno, sve se to stigne. Dakle, čitanja su tako poslužena da svakodnevno potrošite minimalno 5 ili 10 minuta na određena čitanja. Tako da, evo, možete googlati, starohrvatska riječ, internet i evo naći Biblija kroz 365 dana. I evo, naći ćete mail adresu muzevnibudite@gmail.com i tamo se možete preko te mail adrese prijaviti. Evo, dobit ćete onda uskoro odgovor i upute kako, na koji način najbolje pročitati. Dakle, mi smo navodili dva pristupa, linearni i usporedni, odnosno komparativni, i onda svako si odabere koji njemu najbolje odgovara. Doslovno, što to tehnički znači? Znači, jedan muškarac si dnevno mora uzeti 5 do 10 minuta za to. Tako je. Da. I ništa više od toga. Znači, to je dovoljno samo za čitanje. A naravno, ko želi dalje razmatrati, to ima cijeli dan zapravo za to. Zato mi preporučujemo najbolje pročitati to dnevno čitanje ili čitanja, dakle, ujutro, dakle prije svih obaveza, i onda tokom dana razmatrati to sve. Mislim da je to sasvim dovoljno odvojiti, evo, upravo kroz ovu novu godinu, još 10 minuta, minimalno 10 minuta za Boga. I mislim da svakodnevno će upravo te minute donijeti velike plodove tokom cijelog dana, tokom cijele godine. Velečasni Tomislav Šagulj je s nama kao svećenik. Znači, ovo je laička inicijativa Muževni budite, ali važna je prisutnost svećenika. Zašto ste tražili svećenike? Naime, velečasni Tomislav nije jedini. Dakle, htjeli smo upravo potaknuti, dakle, laike da se sami uključe. Naravno, mogu se javiti nama da ih pratimo, ali ukoliko dođe do nekih nedoumica, nekih pitanja, evo, mogu se slobodno javiti. Iako mi ne znamo ili ne možemo na neki način pomoći, dakle, uvijek imamo suradnike u sklopu projekta Muževni budite koji su svećenici, koji mogu određene stvari rastumačiti, koje mogu pomoći oko toga. Naravno, evo, svako od njih nam je na raspolaganju. Ako negdje zapne, možemo njih kontaktirati ili, evo, naravno, velečasnog Šaguda i ostale svećenike, evo, koje su dobre volje. Velečasni Šaguda, gdje najčešće zapinje kad se radi o čitanju Svetog pisma? Što ljudi pitaju, u čemu trebaju pomoć? A kako tko? Evo, malo prije ste me pitali razlika muški i ženski, pa evo sad malo sam analizirao i pitanja koja su mi postavljali. Muški obično, pa zar nije kontradikcija ovo dvoje, ovo i tu, šta ovaj detalj znači, dosta analitički pristup, a žene obično znaju doći sa pitanjem pa kako je Bog ovo mogao napraviti, ako je dobar, ja sam sad ljuta na njega, je li to Božja riječ i tako dalje. Više na toj možda evo, personalnoj razini. A ljudi zapinju, ljudi svakako zapinju. Obično znaju krenuti, pa kada dođu do onog rodoslovlja u brojevi, knjizi brojeva ili možda čak i puno ranije ili kasnije kod popisa sustava žrtvovanja, jednostavno negdje se izgube, pa misle jer to Božja riječ ili ja tu zaista nešto sam promašio. Ovo drugo je u pitanju, jer moramo znati, Bibliju također, ona je Božja riječ. Mi kad god ju čitamo, mi dolazimo u Božju blizinu, ali
mi moramo znati, imati ključ tumačenja toga i moramo čitati Bibliju s crkvom, a ne odvojeno sam sa svojom pameću. I zato je važno tumačiti Bibliju onako kako je crkva tumačila od svojih početaka. Biblija je knjiga koja nije pisana da stoji u nekoj knjižnici koju ću ja uzeti čitati, nego je ona pisana da je se čita u liturgiji. Unutar bogoštovlja, jer bogoštovlje, euharistija, je ključ tumačenja Svetoga pisma. S druge strane, je i Sveto pismo je ključ tumačenja euharistije, jer euharistija se izreče kroz jezik Biblije. Mi govorimo da je euharistija sad na narodnom jeziku, prije bila na latinskom. Jezik euharistije je jezik Biblije. I oboje moraju biti međusobno prisutni, oboje moramo međusobno poznavati i međusobno se tumače. Od početnog pozdrava, milost vam i mir od Gospodina, ili kako već svećenik to formulira, krećemo sa Svetim pismom u liturgiju. Pa već od u ime Oca vidimo nakon prvo rodoslovlje, raskol koji se dogodio između Kaina i Adamova potomstva, ostalog gdje su Šetovo potomstvo je, piše, počelo zazivati ime Gospodnje, a Kainovo potomstvo je počelo sebi podizati gradove svome imenu. Čim mi govorimo ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mi evociramo da se mi stavamo u ovu liniju koja zaziva Božje ime, a neće uzdizati svoje ime, kao što su recimo i graditelji kule babilonske, to jest babilonskog tornja, idemo podići sebi ime. Mi smo došli da uzvisujemo Božje ime. Evo, to je već sam početak. A gdje su dalje drugi neki pojmovi kao što su svet, svet, svet ili jaganjac Božji, koji su crpe svoj sav značaj iz ne samo jednog dijela, jednog poglavlja Svetoga pisma, nego kroz cijelo Sveto pismo. Riječ ustanovljenja koje smatramo nekakvim vrhuncem svete mise, u sebi sadrži ovo je krv saveza, novog i vječnog saveza. Što znači krv saveza? U antici su se sklapanjem saveza su se obitelji širile. Za obitelj kažemo da iste krvi. Krv saveza znači da mi postajemo dio Božje obitelji. Bog je, Krist je prolio svoju krv da bismo mi mogli biti njegove krvi. Ali s druge strane, krv saveza označuje ono što će se dogoditi onome tko će taj savez iznevjeriti. Krv će biti prolivena. Kazna za prekršaj saveza je smrt. I netko mora umrijeti zbog našeg prekršaja saveza. Krist umire zbog toga. Ali to je sve što crpimo. Evo, od prve stranice Biblije pa sve do zadnje se neke te teme protežu koje se onda nalaze u Svetome pismu. Nekada ako dođemo na misu, doživljavamo ju kao kada upalimo film u nekakvom vrhuncu, raspletu. I sad, ok, gledamo neku akciju, neko je tamo, ovo je dobar je pobjedio, ali ne možemo shvatiti u punini, niti doživjeti u punini tu scenu ako smo cijeli prethodni film preskočili. Ja volim reći da je, ako bismo Sveto pismo podijelili na onaj klasični, kako smo u lektiri radili, klasičnu podjelu radnje, imamo uvod, zaplet, vrhunac, rasplet i završetak, ili tako, Stari zavjet, ajmo si tako uzeti, bio uvod, a Novi zavjet je zaplet. Vrhunac je u Euharistiji, a kraja nema, jer Euharistija će biti, vrhunac traje cijelu vječnost. I ovime ste rekli koliko je Sveto pismo vezano za zajednicu koja slavi Euharistiju, a inače spomenuli ste da se čita u kontekstu zapravo crkve i tumačenja crkve. No kad čovjek krene svaki dan čitati, ako uza se nema zajednicu, koje mu opasnosti prijete, velečasni Tomislave? Neko može pomisliti, idem sad slučajno otvoriti Sveto pismo, što će mi sad Gospodin reći? Koje su tu zamke ako se, čitajući Bibliju, čovjek nekako osam i ide nekim svojim putem? Pa opasnost je subjektivnosti. Teoretski ne mora se ništa loše dogoditi, ali praktički puno toga može poći po krivo. Zato je važno, evo kad ste pitali Krunoslava, zašto je važno da i svećenici budu prisutni, jer kao svećenik ne samo zbog teološke naobrazbe, nego i zbog samog načina života s vremenom se poprimi se jedan oblik crkvenosti i nekako stekne, samo reći, i njuh za nešto što je loše i nešto što je dobro. Zato je važno da svećenici prate, da mogu osobi reći, ovdje si krenuo malo u krivu, vrati se u pravi smjer.
Zato je važno uvijek imati, mi vjeru svoju živimo unutar zajednice. U konačnici mi nismo ni spašeni sami. Volim reći, Bog je moj spasitelj, Bog je naš spasitelj. On je, mi smo dio crkve na misiji, nisam došao ja, nego je došla zajednica, došla je crkva. Ja na misiji nisam sam. Često zaboravimo i taj komunalni zajednički dio naše vjere. Zato i Bibliju smo pozvani čitati i unutar Eharistije i unutar zajednice. I ako doživim nekakvo iskustvo, opet treba razlikovati. Biblija, da, donosi jednu poruku cijeloj crkvi, može dati meni nekakvu subjektivnu poruku u tom trenutku za moj problem koji nema veze sa, ajmo reći, objektivnim značenjem Svetoga pisma. Ali opet moramo zato tu biti oprezni, zato tu postoji i duhovno vodstvo i pitanje, mora svećenika, može se i druge ljude, prijatelje pitati što ti misliš o ovom, da li to ima smisla ili nema. Velika opasnost uzimati stvari i apsolutizirati svoj doživljaj vjere, pa tako i svoje tumačenje Svetoga pisma. Postoji jedan pridjev zdravo. Valja shvaćati zdravo sve. Evo, ne znam kako bi ga točno definirao, ali mislim da je jasno svakome što bi to otprilike trebalo biti. Koristili ste evo konkretne primjere iz Euharistije. Što je sve vezano sa Svetim pismom? Evo, ja sad trenutno razmišljam o mnogim bolesnima, starima i nemoćnima, onima koji možda baš ovih dana trebaju sakrament pomazanja. Koliko se on temelji, na primjer, na tekstu Jakovljeve poslanice? Znači, samo jedan mali dio sakramentalnog života i zapravo svaki sakrament ima svoju biblijsku priču. Pa svaki sakrament je da, utemeljen u Svetome pismu, ali najviše je izvire iz Euharistije, izviru i svi drugi sakramenti, to jest iz Kristove muke, smrti i uskrsnuća. Ali ono što je važno, često ljudi, Stari zavjet isto nekako, evo, to je bio Stari zavjet, ali sad imamo nešto novo. Ovo je nekakav spomen prošlosti. Ne možemo bez Staroga zavjeta uopće otvoriti Novi zavjet. Prva riječ Novog zavjeta je rodoslov, to jest, ako ćemo doslovno, knjiga postanka Isusa Krista, sina Davidova. Svaka ta riječ je nabijena tolikim značenjem, mi to jednostavno ono preskočimo, evo, to je nekakav uvod. Oko svake te riječi bi se dalo tumačiti i što sve to znači i što nam to govori, zašto se nalazi tu sada na početku. Gospodine Puškar, koliko se u ovo vrijeme interneta, online susreta, pa i projekata poput ovoga Muževni budite, kad imamo online upute i dijeljenje informacija, može sačuvati osjećaj da je crkva ipak zajednica? Koliko god smo razdvojeni, što zbog epidemioloških mjera, što zbog objektivnih razloga, zaraze, oporavka i tome slično, osjećamo li mi, konkretno ljudi vašega vremena, vaših godina, da smo ipak crkva zajednica, da nitko u stvari nije sam, bez obzira što sam sjedi za svojim ekranom, sa svojim rasporedom i sa svojim tekstom? Pa na neki način možemo reći da je upravo ova korona kriza otvorila neke nove mogućnosti što se tiče ljudskih kontakata, što se tiče upravo tog nekog duhovnog crkvenog zajedništva. Iz osobnog iskustva, evo, upravo kad je krenula cijela ta korona kriza, evo, moja tadašnja djevojka i ja, dakle, mi smo bili u različitim gradovima, mi smo bili u različitim županijama, da se nije moglo toliko često i tako lako prolaziti te, ajmo tako reći, granice. I dakle, bili smo odvojeni više tjedana, dakle, jedno od drugoga. A na neki način, upravo čitajući Bibliju i moleći zajedno preko telefona ili preko Skype-a, na neki način smo ostali u tom kontaktu i još više se povezali. Mi smo zapravo na neki način iskoristili tu cijelu situaciju, okrenuli na svoje dobro i mi smo se telefoni skroz istopili. Mi smo doista više sat ili dva provodili u molitvi, u čitanju i razmatranju Svetog pisma. Tako da mislim da upravo, premda se sve ove stvari događaju oko nas i može se dogoditi nam se ruši tlo pod nogama i dakle, da svijet ide kraju, ali moramo upravo gledati to Kristovim očima, dakle očima Krista koji pobjeđuje sve, svako zlo, svaku situaciju i krenuti to neku svoju, ajmo tako reći, korist. I mislim da upravo iz ovoga možemo izvući to da možemo biti upravo sa svima onima, evo, do kojima nam je stalo. Dakle, ako smo u nekoj zajednici, ako se ta zajednica sastoji od više ljudi koji su diljem Hrvatske, dakle, mi se samo sa jednim klikom možemo spojiti sa svima njima i izmoliti krunicu, pročitati nekoliko čitanja Biblije, razmatrati,
Tako da neki način nam je ova situacija pokazala da zapravo možemo biti još bliže upravo u tom nekom crkvenom zajedništvu ako želimo. Dakle, naglasak je tu da ako želimo, dakle, mi možemo se još više i još bolje povezati na ovom duhovnom planu. Oprostite, promovirate ovako snažan duhovni projekt, živu riječ Božju, dajete svoje svjedočanstvo. Jeste li zbog toga izloženi napasti? Pa sigurno da jesam. Sigurno da jesam i često se zna dogoditi uvijek kada idem neku emisiju negdje svjedočiti, bude problema s autom, bude problema, ne znam, sa ovom navigušom, mi ju zovemo i Đurđa, ovoga koja nas vodi neke druge krajeve. Evo, teško smo i zapravo našli ovaj vaš studio, već smo se pobojali gdje smo to zašli. Ovoga, prvi put smo u ovom studiju. Tako da dođe neka, najavi se neka napetost, neki nemir upravo u ovim situacijama, ali onda vam pred oči dolaze određeni psalmi, određeni citati iz Biblije i nekako vas to sve umiri, jer znate, aha, ako su ovakve napaste, ako su ovakve nemiri, ma bit će sigurno velikih plodova, znači bit će blagoslova nakon ovoga. I to je ono što mi stavi osmijeh na lice, jer znam da, aha, ovo će biti jako, jako moćna večer, znači bit će velike će se stvari dogoditi nakon toga. I to je ono što me tjera, evo, upravo dalje, bez obzira na određene takve situacije koje vas znaju poremetiti neke vaše ideje, planove. To je samo dokaz, evo, da Bog uistinu radi po vama ako ste vi ukorijenjeni u njega, dakle u njegovu riječ, evo, u ono sve, u njegovoj prisutnosti. Ali dopušta i da budete kušeni, da prođete kroz vatru kao zlato, da biste onda još jače zasjeli. Apsolutno, apsolutno. Rastemo u svemu tome. Bogu hvala da je to tako. Muževni budite, poštovani gledatelji, projekt na internetu. Veličasni Tomislav, vi ste župnik opće prakse. Dolaze li vjernici sa pitanjem, veličasni, jel možemo mi imati neke susrete oko Biblije, da čitamo, da nam vi protumačite, nije nam dovoljno preko interneta nešto naći, želimo s vama proživjeti riječ Božju? Bilo je puno ideja. Ljudi su jednostavno gladni za tim sadržajima. Puno ljudi me pitalo, želim čitam Bibliju, ali osjećam da mi je potrebno neko da mi protumači. Pa imamo u Djelima apostolskim 8. poglavlje kad je onaj Etiopljanin čitao proroka Izaju i pita ga Filip, da li razumiješ što čita? A kako ću razumjeti kada mi nitko ne protumači? I to je ono što svatko, kako ću to razumjeti kad mi nitko ne protumači? Stoga sam se odlučio pokrenuti jedan projekt već preko godinu dana. Radim, pripremam jednu seriju predavanja tumačenja Biblije. Napravio sam, koristeći određene izvore, nekih 15 susreta gdje bismo prošli tumačenje prvih 5 knjiga Biblije, takozvano petoknjiže. I od, evo, krajem siječnja, 31. siječnja krećem na župi sa time i odmah je odaziv bio veliki sa svih strana. Dolazimo, ljudi počinju reklamirati. Ja sam se malo zabrinuo jer vi svi reklamirate, oduševljeni ste, ne znate ni što sam pisao. Možda će biti katastrofa, ali vidim da već dolazi, ko žedan da je čuo da negdje ima vode. Ni ne zna je li otrovna, da li valja, već trči tamo. Oprostite, ako smijem reći, s obzirom da sam zavirila u ono jedno predavanje, pravo zdravlje, 100% čista voda za dušu. Evo, i za one koji neće moći dolaziti u župu Prečko, naravno, to je većina ljudi, srijedom, znači počevši od koji je to 2. veljače, ja mislim, svake srijede bit će na mojoj internetskoj stranici sagud.xyz, će se objavljivati u pisanom obliku sadržaj koji je bio 2 dana prije u župi prezentiran, pa to negdje do kraja svibnja, početka lipnja će trajati s pauzom za Uskrs. I mislim da će biti, mislim da će biti dosta plod. Odnosno, meni je, ne znam što sam ja pisao, nego koristio sam izvore koji su mi zaista bili kvalitetni. Ja sam jako puno toga naučio i osobno se obogatio i mislim da će ovo biti i svakome tko će tome pristupiti na obogaćenje. Projekt se zove Hod kroz Bibliju, ponedjeljkom je u crkvi, srijedom na internetu. I kad sad pogledamo vaš svećenički život, mnogi svećenici su i graditelji, i pastoralci, i obilaze vjernike u krugu od 50, pa čak i 100 km. I puno toga se promijenilo u ovih godinu, dvije. I možda i nemaju vremena. Ali
Koje je primarno poslanje svećenika? Vi imate vremena i za video materijal, i za tekst, i za pastoral, nemate nikakvu pomoć u naselju Prečko i vi pripadate generaciji ovih smokvaša svećenika koji idu baš na društvene mreže i video sadržajima tumačenja riječi Božje. Kako nalazite vremena za sve to? Dobro. Pa evo, imam i dosta suradnika, jednostavno čovjek si treba. Treba se ograničiti, ne nalazim vremena za sve. Ja mislim da prvo što sam se morao naučiti kao svećenik je znati reći ne. Postaviti si ciljeve koje imam ispred sebe. Dvije su ove maksime kojima se pokušavam voditi. To je prvi jedan Pareto princip 20-80. 20% uloženog rezultira 80% rezultata. Znači, hoću li jednu stvar napraviti savršeno do kraja, što imam napast, budući da u nekom dijelu temperamenta sam i perfekcionist, ili ću 5 stvari napraviti koje će biti solidne. A drugi princip kojeg se pokušavam držati, nemoj raditi nešto što netko drugi može, bez obzira koliko to tebi dobro ide. Jer ako ću ja raditi nešto što netko drugi može, onda neću raditi ono nešto što nitko drugi ne može. Možda to djeluje, šta sad, neki poslovi su prenisko za tebe. Ne, nije to princip, nego mislim da svatko ima neko svoje poslanje. Ako ja vidim nešto da nitko drugi ne radi, a da je potrebno, onda bih možda time se trebao baviti. Neki se možda bune, evo, ne mogu, ne znam, dolaziti na ručak ili neko je zamislio da naš župnik na ovaj način djeluje s nama. Ja sam osjetio poziv na određenom jednom području. Evo, kako stignem? Pa zato što puno puta reknem ne. I onda mnogi izvana vide samo jedan dio toga kako sam radio. Puno svećenika radi, mogu čak reći da i previše. Jedan od iscrpljenosti ili burnout je često vidim među svojim kolegama. I ono što bih mogao i zamoliti sve gledatelje da mole za svoje župnike, da mole za svoje svećenike. Često ja doživim, a vjerujem mnogi kolege, kad kažem nešto da ne mogu, da ne stignem, točno vidim u pogledu da neki kažu, a što pak vi radite da nemate vremena sad doći, ne znam, nešto što je on zamislio. Jedna osoba vidi jako malo toga što svećenik radi. Puno toga ostaje u pozadini, nevidljivo. I evo, molite za svećenika. Ako mislite da bi trebali biti drukčiji, onda molite, nemojte ogovarati i kritizirati. Evo. Zapravo najbolje je da je svećenik po mjeri Božjoj, Isusovog srca, a ne baš po našim željama, jer pa koje biste želje uspjeli ostvariti? Uvijek bi nešto ostalo neostvareno. Yeah. Gospodine Puškar, mi govorimo o Svetom pismu, evo lagano idemo kraju emisije, a koji biste tekst, koju knjigu iz Biblije izdvojili kao nekako vama najdražu ili možda vama i supruzi zajedno, ako ima takav tekst? Pa teško se odlučiti za bilo koji tekst, jer svaki je dragocjen i svaki vam može progovoriti u određenom trenutku nešto, ali evo, od samog početka, od početka mog obraćenja, kako sam počeo čitati pogotovo Novi Zavet, evo, nekako mi se urezao upravo stih iz Matejeva Evanđelja, dakle Matej 6. poglavlje 33. redak, dakle tražite najprije Božje kraljestvo i pravednost njegovu i sve drugo će vam se nadodati. I upravo me taj citat, evo, nosi već 10 i više godina otkako se svakog dana obraćam. Znači, treba naglasiti da je obraćanje traje svaki dan i nekako me upravo nosi. Dakle, sve ono što radim, da radim na Božju slavu i evo, ako ja radim stvari za Boga, siguran sam da će on na određen način nadodati meni ono što mi treba, evo, u pravo vrijeme, na pravom mjestu. Veličasni Tomislave, kao svećenika smijem pitati, imate li vi omiljeni biblijski citat da. Ili knjigu? Evo, možda je teško odgovoriti na takvo pitanje, ali dvije stvari bih istaknuo. Teološki nekako izvor, jedno neiscrpno vrelo promišljanja i zaključivanja je svakako izvještaj o stvaranju, poglavito drugi izvještaj o padu, gdje vidimo tu jedan nacrt cijeloga
smisla postojanja, tko je čovjek, odakle dolazi, zašto je stvoren odnos između muškarca i žene i nad time se zaista može knjige i knjige ispisati. A drugi dio, evo ne znam osobno zašto, ali jedna epizoda koja me uvijek nekako emotivno dotakne i potrese, a to je dio sa Josipom Egipatskim, pred kraj kad vidimo da on izvodi ovo smicalice sa svojom braćom, ko da se igra s njima igrice, ne znaš da li mi se osvećuje ili što radi, do trenutka kada im se on otkrije. Zašto im, kada im se on otkrio, kada je Juda iskoraknuo i zatražio, ponudio je svoj život u zamjenu za Benjaminov. Njegova braća su bila svog brata, žrtvovala su njegov život, prodali su ga, a sada su došla do toga da on daje svoj život za svoga brata. I tu shvatimo zašto je Josip radio taj igrokaz. On je htio da se oni obrate. Bog ne želi smrt grešnika, nego da se obrati i da živi. I tu on više nije mogao izdržati. Kad je vidio da se njegov brat obratio, da je postao od ubojice onaj koji daruje svoj život za drugoga. Sveto pismo je prepuno primjera da Bog daje uvijek novu priliku. Pa ako on nama daje, što ne bismo i mi jedni drugima. Evo. Puno vam hvala za ovo gostovanje. Za kraj samo informacija, muževni budite. Potražit ćemo na internetu preporuka za muškarce, jel tako? Stignu se još u ovih 365 dana prijaviti. Stigne se i evo, stalno prisuću nove prijave, pa eto, ako još niste, evo, akcija, stignete večeras nakon ove emisije, javite se na mail muzevnibudite@gmail.com i eto, provodimo skupa cijelu ovu novu godinu 2022. u Božoj riječi. Puno vam hvala za ovu poruku. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste pratili našu večerašnju temu 365 dana s Biblijom na muški način, dakako da je ova emisija bila i za žene i za cijelu obitelj. Još ostaje vidjeti što je obilježilo današnji dan. Sutra je s vama kolega Josip Bartulić. Ja vam zahvaljujem za ove zajedničke minute i pozdravljam do idućega susreta. Doviđenja. Sveti Otac primio je u audijenciju diplomatski zbor akreditiran pri Svetoj Stolici. Između ostalog, Papa se u svom obraćanju osvrnuo na zdravstvene, gospodarske i društvene posljedice pandemije te potaknuo na pronalaženje rješenja za beskonačne sukobe i za dobro migranata. U svom dugom govoru koji je Papa održao pred diplomatskim zborom, osvrnuo se na razne teme. Pandemija i njezine posljedice na zdravstvenoj, društvenoj i gospodarskoj razini, te pristup liječenju i cjepivima. Posrednički ratovi, ratovi u Siriji, Jemenu, Ukrajini, Južnom Sudanu, kao i opasnost od poništavanja kulture i jednostranog mišljenja, odgovornost u odgoju i nedostatak posla, briga o zajedničkom domu i fenomen migracija. Govoreći o pandemiji koronavirusa i cijepljenju, kazao je kako cijela situacija zahtjeva višestruko zauzimanje na osobnoj, političkoj i na razini međunarodne zajednice. Svi smo odgovorni za brigu o svojem zdravlju, a to znači i poštovanje zdravlja onih kraj nas. Upozorio je na sve ideološke protivnosti koje priječe mirnu kampanju cijepljenja. Cjepiva su, kako je rekao, sigurno najrazumnije rješenje za sprječavanje bolesti. Potaknuo je međunarodnu zajednicu zauzeti se za jednak pristup osnovnoj medicinskoj skrbi i cjepivima u svim dijelovima svijeta. Papa se također prisjetio događaja, putovanja i audijencija sa šefovima država i vlada koji su obilježili prošlu godinu. Govoreći o Grčkoj i migrantima s kojima se susreo na otoku Lesbosu, istaknuo je kako pred tim licima ne možemo ostati ravnodušni i ne možemo se zakloniti iza zidova i bodljikavih žica pod izlikom zaštite sigurnosti ili načina života. Stoga je istaknuo konkretne akcije za izbjeglice. Prihvat, zaštitu, promicanje čovjeka i integraciju. Istaknuo je kako se ni od koga ne može tražiti ono što nije u stanju učiniti, ali velika je razlika između prihvata u ograničenoj mjeri i potpunog odbijanja. Potaknuo je Europsku uniju na uspostavljanje unutarnje povezanosti u upravljanju migracijama.
Migracijsko pitanje, kao i pandemija i klimatske promjene, jasno pokazuju da se nitko ne može sam spasiti, već su svi izazovi našeg doba globalni. Potrebno je vratiti osjećaj našeg zajedničkog identiteta jedne ljudske obitelji. U obraćanju je naglasio hitno potrebnu brigu o našem zajedničkom domu, koji trpi zbog stalnog i neselektivnog iskorištavanja bogatstava. 2022. godina je još jedna bitna godina za jačanje zajedničkog djelovanja u vidiku sastanka koji bi se trebao održati u studenom u Egiptu. Međunarodna zajednica hitno treba pronaći rješenje za beskonačne sukobe, napomenuo je Papa. Na kraju se osvrnuo na obrazovanje i rad, te na slučajeve zlostavljanja. Izrazio je veliku žalost zbog odgojnih mjesta kao što su župe i škole gdje je bilo zlostavljanja maloljetnika, koja su ostavila ozbiljne psihičke i duhovne posljedice na žrtve. To su zločini za koje mora postojati čvrsta volja da ih se razjasni, razmatrajući pojedinačne slučajeve kako bi se utvrdila odgovornost, zadovoljila pravda za žrtve, te da se slična zlodjela ne bi ponovila u budućnosti. Blagdan krštenja Gospodinova vjernicima katolicima označava završetak božićnog vremena. Na taj dan diljem svijeta slave se svete mise, pa je tako bilo i u Solinu, gdje je u Bazilici svete obitelji euharistijsko slavlje predslavio nadbiskup Marin Barišić. Isus, kako Ivan reče, krštava vodom i Duhom Svetim. Što znači Duhom Svetim? Evo, pročistit će srce unutra ono što je nemoguće nama. To Gospodin u svojoj milosrdnoj ljubavi želi pročistiti. Spušta se toliko do dna da bi nas mogao visoko uzdignuti. U homiliji je monsignor Barišić govorio i o važnosti krštenja. Krštenjem nas Gospodin nanovo stvara. Sinovi smo i kćeri Oca Nebeskog i to je dostojanstvo koje nadilazi sve naše uspjehe i titule. Evo ovdje se nalazimo na povijesnom mjestu pokrštavanja Hrvata. To je povijest, to je arheologija, ajmo reći tako. Ali ovaj naš datum, on nije arheologija, nije povijest, on je stvarnost, on je dinamika, on je života. A dogodilo se da ovaj oganj Božje ljubavi mi smo ugasili i nažalost ima danas puno ugašenih kršćana. Kršteni da, ali život je to ugasio. Nažalost, mnogi ne znaju datum svog krštenja, čak ni kuma ili kumu. Krštenje je jedan od najvažnijih događaja u životu kršćanina i trebalo bi ga obilježavati svake godine. Stoga je nadbiskup Barišić vjernike pozvao da zajedno obnove krsna obećanja. I mi imamo pravo reći Bogu, Oče, jer nam je dao svoga duha. Dao nam je duha koji nam čisti srce, daje nam neizmjerne dimenzije, daje nam da možemo živjeti jedan novi život. Plod duha su, evo, praštanje, mir, ljubav, solidarnost, dobrota. Evo ove plodove duh u nama stvara. I doista kad bi bili svjesni tko smo i što smo, onda vjerujem da bi život, društvo i svijet izgledali potpuno drugačije.